Pučani, braćo, uzmaka sad nema, kapelo ide s galijama bojnim i svaki od nas od ovoga trena pripravan da je. U kućama stojnim planuće vatra kao krijes na gori, cvilit će hvarom nejačadi starci, ali stisni pesti, ne podliježi varci, silu im znamo, ali borba zori. Ovim riječima u boje 23. svibnja 1510. pozvao pučane Hvara i Visa Mati Ivanić, narodni junak i vođa pobune protiv Vlastele. Ivanićevo izaslanstvo pred hvarskog kneza postavilo za ono doba doista smjele zahtjeve. Tražilo je da pučani sudjeluju u radu velikog vijeća i da plemići snose terete javnih davanja. Hvarska luka u 16. stoljeću bila je glavni punkt na magistralnom putu Venecija-Lepant, a time u doticaju sa cijelim Sredozemljem. Zbog toga se Hvar i razvio u najbogatiji grad komunu Mletačke Dalmacije. Otuda Hvaru i najstarije kazalište Petar Hektorović i Hanibal Lucić, ali otuda i pučanima hrabrost da se odvaže na pobunu. Kad je Vlastela odbila Ivanićeve uvjete, pučani su silom oružja preuzeli vlast. Pučki tribunal, nepomirljivi je dio plemstva prognao s otoka i konfiscirao mu imovinu. Plemići su na tren zaboravili gordo svojih titula i u paničnom bijegu spašavali goli život, a i Mletački je dušt u nevjerici slušao glasnike o otocima koje je mislio da kontrolira. Ustanak je prerastao u otvoreni 4-godišnji rat, a okončan je tek kada je Venecija poslala providura Vicenza Capella s vojskom od 15 galija i 2500 vojnika i strijelaca, armadom kakvom se u ono doba mogla oboriti i neka država. Pa i tako golema sila morala je punih mjesec dana voditi pravi pomorsko-kopneni rat da bi slomila otpor Ivanićeve vojske i mornarice. Iako su neki povjesničari optuživali Matija Ivanića da se poslije poraza priklonio Mlečanima, danas je u historiografiji prevladalo mišljenje da je bio i ostao pobunjenik. Kad je shvatio da je daljnji otpor uzaludan, Mati Ivanić se s velikim dijelom svojih pristaša povukao u Makarsko primorje. Osuđen u odsutnosti na progon i vješanje, posljednje godine života proveo u gostincu Svetog Jeronima u Rimu.